nema tog projekta na Banovi koji na bilo koji način je vezan uz angažman vlade Republike Hrvatske da neće biti dovršen. Da, bilo je određenih dogovora sa mađarskom stranom, upravo i ovih dana smo razgovarali sa predstavnicima mađarske vlade, radovi će se nastaviti vrlo brzo. Očekujemo još danas u tijeku dana i sutra odgovor mađarske strane. Neovisno o tome kakav odgovor bio, mi smo uvjereni da će biti pozitivan i da će se nastaviti radovi financiranja od strane mađarske strane. Republika Hrvatska je spremna i mi smo se u ime vlade tome očitovali. Sva potrebna sredstva koja bi nedostajala da se zgrada nastavi, škola nastavi sa izgradnjom, biti će osigurana. Prema tome želim poslati poruku ovdje iz Petrinje našim sugrađanima, na području Banovine, ali prije svega Petrinje, roditeljima koji su zainteresirani da djeca se čim prije sele u tu školu, da će ti radovi biti nastavljeni, škola će biti dovršena. Znate da je izvođač mađarska tvrtka, i u dogovoru s njime ćemo čim prije nastaviti radove. Naša je želja da priča školska godina bude već, da već iduće školske godine djeca budu u školi, a da li ćemo u tome uspjeti, to ćemo vidjeti u toj dinamici sa izvođačem radova.